plaća. Baš sam i mislio ovo prethodno pitanje da vas je vezano uz to, ali nisam odmah htio prioricirati, ali dobro sam, mislim, da se dobro poznajemo. Mislim da je kolega Aladrović, ministar Aladrović danas isto tako dobro rekao. Dakle, mi od početka našeg mandata vodimo vrlo otvoren, jasan, transparentan dijalog sa socijalnim partnerima. Mislim da ćemo se svi složiti da smo dosta toga učinili. I ono što uvijek zagovaramo je naravno u skladu i sa mogućnostima i nekakvim vrstama prioriteta. I kada zbrojite i kada usporedite osnovicu plaća, onu temeljnu osnovicu, pa kada onda još možda posebno segmente koji nisu mali, koji su dosta veliki, poput obrazovanja i zdravstva na to dodate, tu već smo preko 20, pa čak i 25% povećanja bruto plaća. Kada tome dodate još i porezna rasterećenja, onda u neto smislu ide još i više. Dakle, ne možemo reći ništa se nije dogodilo. Isto kao što ne možemo sad samo gledati kroz prizmu 2021. sve je dobro. Je, ali smo i prošle godine imali značajan pad. A sjećate se i sami da je prošle godine bio dosta veliki pritisak i u medijskom prostoru o tome kako je jedna od ključnih mjera na samom početku pandemije rezanje plaća u javnom i državnom sektoru. Vlada je vrlo jasno rekla da to neće učiniti i mislim da je dobro da smo tako odlučili i da se to kao pokazalo dobro. Mi smo sada u fazi razgovora i pregovora o kolektivnim pravima, odnosno pravima naših socijalnih partnera u razdoblju koje dolazi. Nisu samo isključivo vezano uz osnovicu, da plaće, oni su praktički osnovica bi trebala biti sa strane. E sad naravno, ovo što je izašlo u medijski prostor i što je prezentirano, ne znam kako bi to uopće karakterizirao. Želim biti pristojan, krajnje korektan prema njima, odnosno da sve komentare i viđenja toga prije svega podijelim prvo na sastanku kad se nađemo, kako kaže pjesma oči u oči, ali u isto vrijeme mislim da svi skupa trebamo malo spustiti stvari na zemlju i mogućnosti i realnosti približiti, a ne sad dolaziti sa zahtjevima koje mislim da svi dobro znamo kako i na koji način možemo karakterizirati. Mislim da su nerealni.